Život, često surov i nepravedan, nepošten i nepouzdan, otima nam, dragi ljude, u punoj snazi. Upravo tako pomislili smo prije nešto više od 8 godina, 4. travnja 2012. nakon vijesti o smrti nogometaša Dinama Rijeke Herkulese hrvatske reprezentacije Dubravka Pavličića. Omiljeni mladić koji je karijeru započeo u Dinamu, svoj životni put utroje nogometnim koracima, a u svojoj karijeri bio je svjetski prvak. Da, 1987. godine pod vodstvom Mirka Jozića mlada reprezentacija bivše Jugoslavije osvojila je svjetski naslov na smotri u Čileu. Jedan podatak pritom zapanjuje, iz te generacije čak su 4 igrača postali zvijezde madridskog Reala. Jarni, Šuker, Prosinečki i Mijatović. Za Hrvatsku je debitirao u srpnju 1992. u Australiji u Adelaidu na turneji pod vodstvom Stanka Poklepovića. Na pripremama za evropsku smotru 1996. u Engleskoj izbornik Miroslav Blažević inzistirao je da dugo kosi Pavličić ošiša kosu. A zašto to ne tražite od Bobana, pobunio se Pavličić. Kad budeš Boban, nećeš ni ti morati, u svom stilu odgovorio mu je Čiro. Sljedećeg jutra Pavličić se pojavio obrijan na nulericu i stao pokraj Igora Pamića. Kad već nisam Boban, barem mogu biti Pamić, kazao je Dubravko. U klupskim uspomenama legendarni su njegovi pogoci za Herkules protiv Barcelone, zbog kojih je katalonski gigant ostao bez naslova prvaka. Dvaput je zabio jakoj Barceloni s Ronaldom, Figom, Guardiolom, Stoičkovim Figom. Nakon sjajne igračke karijere u Španjolskoj je ostao i živjeti, podizati svoju obitelj s troje djece i suprugom. Preminuo je nakon duge i teške bolesti u bolnici u španjolskom gradu Elcheu u 45. godini života.